Poštovani prijatelji, uvažene dame i gospodo, drage Hrvatice i Hrvati, od srca vas pozdravljam u ime Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Kako vas, predsjedniče Karamarko, dragi Tomo, tako vas, predstavnici obitelji Tuđman, poštovana Ankice Tuđman i predstavnike svih onih dragih ljudi utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice koji su pokrenuli jedan veliki projekat, a koji danas nisu među nama. Sve vas, vaše obitelji, sve one drage ljude koji su iznijeli na svojim leđima domovinski rat i oslobodili mogućnost da uopće večeras budemo zajedno ovdje, kako bi kazali jedno veliko hvala za jednu posebnu ideju, za nešto što je bilo uistinu vrijedno i hrabrosti i mudrosti i odlučnosti. Zbog toga ove riječi koje smo čuli malo prije od prvog našeg predsjednika, da će onaj sabor, opći sabor prije 25 godina biti povijesni, i danas ima svoju aktuelnost do kraja, on danas već uveliko jest povijesni. Želim od srca pozdraviti sve vas koji ste nazočni ovdje i veliki broj onih, tako sam čuo malo prije gospodina Kovača, koji su bili i na prvom općem saboru. Naravno i naše predstavnike Katoličke crkve. Drage goste, i svima kazati jedno. Hrvatska demokratska zajednica Republike Hrvatske, to sad moram naglasiti da bi vrlo jasno to povezao sa Hrvatskom demokratskom zajednicom Bosne i Hercegovine, jednako slave svojih 25 godina zajedničkog djelovanja. Stoga ovu privilegiju da vas mogu pozdraviti u ime svih nas iz Bosne i Hercegovine, više od 40.000 članova Hrvatske demokratske zajednice, vrlo snažna poruka. I nama ovdje u Republici Hrvatskoj, kad Milan malo prije kaže šta se promijenilo u 25 godina, promijenilo se sve. Možda su neki elementi ostali onako još uvijek deformirani. Vi ste ih spomenuli. Ali kompletna konvencija koju nam je čitao predsjednik Tuđman je provedena do kraja. Imamo svoju neovisnu, samostalnu Republiku Hrvatsku i nikdo od drugog, jer nam niko drugi, kako reče naš gost iz Mađarske, neće pomoći do nas sami, da izgradimo društvo u kojem će se ostajati društvo blagostanja u našoj Republici Hrvatskoj. To će biti jedina prava zahvala kad preuzmemo odgovornost i nakon 4 uspješne pobjede na ona dva europska ciklusa, lokalnim izborima, predsjedničkim izborima i kad se to jednako tako uradi na parlamentarnim izborima, izborima za Sabor Republike Hrvatske. Tada ćemo se zahvaliti svim našim braniteljima na pravi način. Dragi prijatelji, moje je da vam kažem nekoliko riječi o Hrvatskoj demokratskoj zajednici Bosne i Hercegovine, koja također idući tjedan ima konvenciju svojih utemeljitelja. Utemeljitelja koji su izgradili i kako podijeliti uopće, kad pogledate ovaj prvi opći sabor, što je to vezano za Bosnu i Hercegovinu, što je to uopće Hrvatsko, što je vrijedilo za čitav svijet i taj pozdrav koji je otišao tada iz Zagreba mobilizirao je sve Hrvate diljem svijeta. Sve one koji su željeli slobodno dišu. Mi danas u Bosni i Hercegovini gradimo svoju domovinu Bosnu i Hercegovini, koju želimo izgraditi zajedno sa prijateljima Bošnjacima, Srbima, kako to naš Ustav kaže, i svima onima, naravno, građanima Bosne i Hercegovine, koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici jednog od konstitutivnih naroda. I kako smo ovdje uspjeli do kraja napraviti neovisnu, suverenu Republiku Hrvatsku, članicu evropskih integracija i NATO saveza, nama je taj put još daleko u Bosni i Hercegovini. I zbog toga je preznačajna uloga Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i nedjeljivost. I zbog toga mi nikad nemojte zamjeriti kada ja govorim o jednoj stranci. Jedan je HDZ, to je poruka koja se mora čuti i ovdje u Hrvatskoj, ali i tako diljem Bosne i Hercegovine. Mi smo ove dana dobili izbore, parlamentarni izbor je uvjerljivije nego ikada u zadnjih 17 ili 18 godina. Poslali smo vrlo jasnu poruku. Bez Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine ne može se graditi budućnost ni Bosne i Hercegovine, ni hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ali da bi u tome uspjeli, treba nam još puno pobjeda, kakve ste vi ostvarili ovdje i kakve ćete vrlo brzo, vjerujem, ostvariti. Treba nam jedna pobjeda vezana za domovinski rat. I dalje je naših 6 predstavnika u Hagu, i dalje se zbog zapovjedne odgovornosti pozivaju predstavnici Hrvatskog vijeća obrane kako bi odgovarali za ono što je bilo povijesno vrijeme i za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini između 1992. i 1995. godine. Mi smo ponosni na to vrijeme. Naravno, svako treba odgovarati ako je pravio pojedinačan zločin.
ali nema zapovjedne odgovornosti za nešto što je bio jednostavno domovinski rat u kojem se branio svaki dom od Posavine, Središnje Bosne do Hercegovine. To opet može samo iznijeti Hrvatska demokratska zajednica. Zbog toga se na poseban način osvrćemo i prema našim braniteljima kako bi zaštitili svetost i dostojanstvo i njih, ali i našeg domovinskog rata. Vidjeli ste prije nekog vremena na izborima za predsjednika Republike Hrvatske dobili smo predsjednicu, ali vidjeli ste kako se na 4 lokacije u Bosni i Hercegovini odvija proces glasovanja. E mi se za to ne zalažemo. Stoga ćemo tražiti sutra kad vi dođete i kad popunite saborske klupe vrlo jasno opredjeljenje za svakog građanina Bosne i Hercegovine koji ima uvjete da glasuje na izborima za sabor ili predsjedničkim izborima u Republici Hrvatskoj, da to radi kao čin dostojanstva, a ne da mora u redovima čekati da bi opet sve skupa izašlo 15.000 glasova kao hir, ne znam ni ja već kakve politike. Vrlo jasnu poruku u tom smislu želimo poslati vama ovdje. Stoga, dragi prijatelji, svi vi kojima je Hrvatska demokratska zajednica na srcu, ovo je bio opći sabor. Tad se pravio pokret hrvatskog naroda, ali on jednostavno za sebe veže sve nas diljem Bosne i Hercegovine i zbog tog čestitka svima vama koji ste bili dio ovog velikog projekta prije 25 godina, jednostavno vi nas morate i dalje svojom idejom i onim deklaracijama koje će trajno vrijediti i njihovim sadržajima voditi i u vremenu koje je ispred nas. Uvjeren sam da ćete nam u tome uveliko pomoći, a ja vam garantiram samo jedno. Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine uvijek će biti u svoj narod i ove velike demokratske ideje Hrvatske demokratske zajednice Republike Hrvatske u svakoj prigodi kad se za to osjeti potreba. Stoga je vas pozivamo da budete uz nas, da iznesemo jedan veliki projekat Bosne i Hercegovine koja ne može preživjeti kao moderna evropska država bez hrvatskog naroda do kraja ustavno, institucionalni, svaki drugi način jednakopravna sa druga dva konstitutivna naroda. Evo toj vjeri. U toj vjeri jedno veliko hvala svima vama koji ste imali mudrosti i odlučnosti krenuti jedan veliki projekat prije 25 godina i poziv da budemo zajedno. Jedino mi zajedno unutar Hrvatske demokratske zajednice i naših partnera koji ima dosta i ovdje, pa i njih pozdravljamo, možemo iznijeti taj veliki projekat i u Bosni i Hercegovini. Vjerujem da ćemo zajedno slaviti i svaku našu novu pobjedu. Svako vam dobro i živjeli.